Domaćim proizvođačima sve teže je probiti se na police velikih trgovačkih lanaca. U Fami Grupi stoga su prošle godine pokrenuli projekt obiteljskih trgovina koje se otvaraju diljem Hrvatske, uključujući i u Zagrebu. U prošlih godinu dana proširena je paleta proizvoda s 200-tinjak na više od 350 i što je najvažnije, otvoreni su novi proizvodni pogoni u kojima je zaposleno 60 novih radnika. Da ne bi došli u neke velike probleme, kao nažalost što je došla većina firmi, odlučili smo da svoj brend, svoj proizvod dignemo, da ne bi nestao među silnim robnim markama koje su sada prisutne u Hrvatskoj u raznim trgovačkim lancima. Prema tome, svoj brend smo digli u godinu dana i to nekoliko stotina puta gledajući u postotku. A to je jako važno. Dugoročno je plan otvoriti 500 obiteljskih trgovina, uvesti nove proizvode kao što su 100%-ni prirodni sokovi, ali i izgraditi bioelektranu na prostoru tvornice. Rakitović se danas posjetio župan Vladimir Šišagić, koji je pohvalio napore Fami Grupe, naglasio važnost razvoja prehrambene industrije u Slavoniji, ali i upozorio na brojne prepreke s kojima se ona susreće. Kada smo govorili o velikim opterećenjima inače za gospodarstvo, vidjeli ste da je to i u Fami Grupi. Na tome i oni su dio toga gospodarstva, ogromni parafiskalni, u najvećem broju potpuno nepotrebni nameti koji opterećuju konačni proizvod, trošarine, porezi, visoka davanja, odnosno izdvajanja iz plaća i na plaće. Potrebno je stoga gospodarstvo, ali i građane osloboditi od silnih poreza, nameta i harača, jer jedino tako može se izaći iz krize, nastavio je Šišljagić. Na taj način može se smanjiti cijena rada i olakšati zapošljavanje, ali i povećati plaće, zaključuje.